U okviru projekta upošljavanja lica sa završenom visokom stručnom spremom bez radnog iskustva na stručno osposobljavanje za samostalan rad u jedinstveni općinski organ uprave općine Visoko na period od jedne godine bez zasnivanja radnog odnosa, danas su općinska načelnica Amra Babići, peta generacija volontera, potpisali ugovor o stručnom osposobljavanju bez zasnivanja radnog odnosa na period od 12 mjeseci. Ali evo koliko će značiti recimo ovaj pripravnički staž, to je zaista neprocjenjivo. Jer evo recimo bilo je jedno radno mjesto sad u Sarajevu u Nogometnom savezu, nedavno je bilo, i da sam imao odrađen ovaj pripravnički staž zvančni po zakonu, mjesto i snova da je bilo. A plus što je velika stvar što ćemo ovih godinu dana mislim naučiti od boljih, vidjeti zaista neke stvari, napredak više u karijeri, u CV-u. Zaista sreste sa nekim stvarima, evo ja dolazim iz mikrofonskog tog nekog novinarstva koje jutros kad smo pričali, se upoznavao sa kolegama i kaže koliko ti pričaš. Pa meni je to rekao prirodno, od 7 sati sam za mikrofonom znao biti, tako da nije ništa. Ali evo recimo, u ovo malo što sam sjedio sa kolegama, pokazivao sam imena službi, sve, vidim koliko je to stručno, koliko je to u principu kompleksno, koliko ima tih naziva. A kada radiš izvještaj, kad radiš neko saopštenje, kada pišeš o nekoj službi, ti ne smiješ u principu ni zareza pogriješiti, jer odmah implicira ostale greške. Tako da zaista treba obratiti pažnju, kompleksna je stvar, ali evo, svaki dan, svaki sat ideš da nešto naučiš novo i mislim da će ovu narednih godinu dana biti u redu, stvarno jedno veliko iskustvo, evo, meni, vjerujem i ostalim svim kolegicama i kolegama, da iznim na čast. Općinska načelnica Amra Babić prisutnim je čestitala i poželjela dobrodošlicu i mnogo uspjehe uz poruku da čovjek nikada ne treba da prestane da uči. Znanja stečena tokom rada u jedinstvenom općinskom organu uprave će svakako u budućnosti unaprijediti konkurentnost na tržištu rada. Ono što mi od vas očekujemo jesu vaša znanja, vaša proaktivnost, vaša energija i vaša želja da učestvujete u promjenama. Ne možemo samo mirno da sjedimo i da kritikujemo i da govorimo kako nešto nije dobro, trebamo mi biti ti inicijatori dobrih stvari i dobrih promjena. I naravno sve ono što vidite kao nešto što se može poboljšati, budite slobodni da nam to i predložite. I peta generacija volontera stiče priliku za osposobljavanje za samostalan rad, što je bitan korak mladim ljudima za primjenu stečenih znanja, vještina i umijeća tokom školovanja u praktičnom radu, što je za njihovo dalje profesionalno usavršavanje od izuzetnog značaja.